pozicije nego zastupnika iz 6. izborne jedinice. Pozvani su i oni iz vladajuće koalicije, nisam siguran hoće li se odazvati, ali ono što je sigurno da mi na ovakav zakon ne možemo pristati. Mi smo već u ponedjeljak predstavili strategiju, odnosno smjernice strategije obnove Banovine, dali konkretne prijedloge, isto tako upozorili na ovaj zakonodavni okvir koji nije dosljedan. Vladajući se pozivaju na potpomognuta područja, a kolegica Selak Raspudić je danas zapravo razotkrila cjelokupnu tu priču. Ona se ne temelji na onom što je u stvarnosti i ako stvarno su u pitanju potpomognuta područja, otvara se pitanje zašto neka druga mjesta koja su također pogođena potresom nisu na ovakav način od države predviđena za financiranje. Kolega Bačić je rekao zapravo da se radi o nečem drugom, da je Banovina razrušena za vrijeme rata, da je ona nama strateški važna kao meki trbuh Hrvatske, a onda je trebalo uzeti neke druge kriterije u obzir, možda definirati na razini cjelokupne Hrvatske koja su nam područja strateški ili geostrateški važna. Budući da se Glina i Petrinja obnavljaju u 100% iznosu, mi zahtijevamo da to bude i grad Sisak. Ja ću osobno dati amandman, iako ako pogledamo cjelokupan ovaj zakon, on je nedosljedan i na drugačiji način je to trebalo urediti. A detaljnije o samom zakonu može kolegica Selak Raspudić, ona je dublje ušla u problematiku, pa evo ako imate kakve pitanja, slobodno. Vrlo je jednostavno. Dakle, podloga ovog zakona je indeks razvijenosti jedinica lokalne samouprave. Ako pogledamo taj indeks razvijenosti, onda možemo primijetiti da su neka područja, ja sam ovdje uzela primjer Gornje Stubice, u istom rangu razvijenosti na razini 4 kao područje Petrinje. Koja je razlika? Područje Gornje Stubice je bilo pogođeno ranijim potresom i ono spada u Krapinsko-zagorsku županiju i u njemu obnova je trebala biti financirana u 80%-tnom obliku. Sada se u tom indeksu razvijenosti Petrinja spominje kao područje koje će biti obnovljeno u 100%-tnom obliku zato što je riječ o potpomognutom području. No, ovime sam htjela ukazati da taj kriterij nije dosljedno proveden i da će zbog toga ovaj zakon vjerojatno pasti na Ustavnom sudu, a mi kao zakonodavno tijelo trebamo paziti da pravno utemeljen zakon donesemo o ovom pitanju.